Felicity će nastupiti na idućem Openu. Molim? To što se čula, upravo je to objavilo u postu. Znači, konačno imamo priliku otkriti tko je Felicity. Mi, svi ljudi koji će doći na Open. Ne, Jasmin, sigurno će se maskirati. Naravno da će imati periku i naočale da ju nitko ne prepozna jer je očito da je iz rolera ili iz škole. Shvaćaš? Što ćemo? Znam što ćemo napraviti da otkrijemo Felicity. Što? Zašto si rekla Pedru da ja izlazim s drugim dečkom? Da bude ljubomoran. Nisam tražila da to radiš. I što je bilo? Pedro ljut? Gore od toga. Odlično, sad znaš da nešto osjeća prema tebi. Ne, sad mi više neće vjerovati. Znaš što, ja više ne vjerujem tebi. Pretjeruješ, Delphi. Htjela sam ti dobro, ako ti ne ide s dečkima nisam ja kriva. Joj, daj, Delphi, molim te, prestani kriviti Ambar i prihvati da si ti sama kriva za svoje greške. Ne vjerujem da si na njezinoj strani. Koje strani? Između vas dvije sam. Sigurno si rekla Pedru da izlazim s drugim dečkom jer te neki dan kritizirao. Ne mogu vjerovati koji si ti egoist. Zar ti ozbiljno misliš da mene briga za išto što taj tip govori? Slabo me poznaješ, Delfino. S tim se slažem i zato mislim da više ne možemo biti prijateljice. Dobro. Što je sad htjela reći? Da više nije tebi prijateljica, meni je, ili da nas tri nismo prijateljice? Ne znam i ne zanima me. Ja ne mogu vjerovati da se naljutila, iako sam joj dobra prijateljica i želim joj pomoći. Prestrašno. Da, nevjerojatno. Baš ne vjerujem da joj se sviđa dečko koji ne zna iskombinirati dvije boje. Užas.